dan nakon izgradnje i spajanja Pelješkog mosta, stanovnici Župe Dubrovačke nadaju se kako će uskoro dočekati i rekonstrukciju onog Mandaljanskog. Vole se našaliti da su radovi na ta dva mosta krenuli u isto vrijeme, međutim da je teren u Mandaljani ipak bio nešto zahtjevniji. Živimo u prašini i stvarno nije normalno, evo više, mislim. Neki dan sam baš vidjela onu sliku usporedbe Pelješkog mosta i ovih tu naših radova. Mislim, sramota je da su oni Kinezi prije završili most nego ovo tu malo puta. Evo. A usporedbe radi, radovi na dionici od Mandaljene do naselja Čelopeci započeli su još davne 2019. godine, iste godine kada se krenuo graditi i Pelješki most. Rok za izvođenje radova bio je 3 mjeseca, rok koji je odavno prošao. A dogodilo se to da su izvođače iznenadili kabeli, pa je došlo do obustave, to jest odgode radova, jer se čekalo tehničko rješenje telekomunikacijskog operatera. Iz razloga što Hrvatski Telekom nije evidentirao svoje instalacije u samom trupu ceste, došlo je do potrebe izmještanja, odnosno ukopavanja, dubljeg ukopavanja tih instalacija, što ne možemo, što nije greška projektanta, već isključivo greška telekomunikacija. Mi smo nastavili dalje te radove i ja očekujem da će biti gotovi tijekom 8. mjeseca. Pa će se tako mještani izgleda morati još malo strpjeti i nadati da će radovima uskoro konačno doći kraj. Nadaju se, kažu, da će to ipak biti prije nego što budu gotove i pristupne ceste za Pelješki most.